David Kastelić i Nikola Ivaniš novi su članovi uprave nogometnog kluba Rijeka. Riječ je o dugogodišnjim suradnicima i prijateljima kluba, koji su na ovaj način postali njegovim sastavnim dijelom. Sa dva nova člana i sa tom novom potporom i novom energijom sigurno će nam biti pomoći i u savjetima i u svemu što ide uz to, a jednostavno mi kao Rijeka dodali smo još dvoje ljudi koji su sposobni, koji žele pomoć, koji vole Rijeku. David Kastelić je predsjednik uprave Sava osiguranja, tvrtke koja uz Rijeku ponosno stoji posljednje 4 godine. A za mene osobito lično, to je jedno od velikih časti da sam dobio to šansu, to mogućnost da budem i ne samo dolazim na svaku utakmicu, da uživam sa krasnim ljudima iz Rijeke i igračima. Dakle, sad imam recimo neku zvaničnu mogućnost da sam u upravi ovakvog, po mojem mišljenju, jednog od najboljih klubova kojeg sam upoznao u životu. Poznati liječnik te zamjenik gradonačelnika Rijeke Nikola Ivaniš za Rijeku navija još od djetinjstva. To je klub koji može motivirati i animirati građane Rijeke, županije Primorsko-goranske, dobrog dijela Istarske županije kao ništa drugo. Nitko ne može animirati i povući veći broj ljudi da mu daju podršku kao što to može Hrvatski nogometni klub Rijeka. Zbog toga je sigurno da smo na njega silno ponosni. Grad Rijeka nikada nije dvojio oko činjenice da ga uz kulturu najbolje predstavlja sport. I to na čelu upravo sa nogometnim klubom Rijeka kao jednim od stupova hrvatskog nogometa, zaključio je Ivaniš.